se zove Aca Lazić, Aco, dobar dan. A jesi mi gledao celu emisiju? I kako ti se dopala? Ne. Ovdje je tvoj učitelj harmonike, znaš li kako se zove? Kako? Mice Jovanović Belajec. Mice Jovanović Belajec. Kako sviramo bolje od tebe? Još uvijek malo bolje, ali godinu ću te čistiti. Ajde, čujemo Miću. Miću, recite nam kakav je Aca talent? Tako, tipa Miću. I tako mlada u dječkom. Svaki poželjen ljudi. Odlično, odlično. Aco, mi smo se upoznali na jednom velikom i lepom koncertu. Jubilej je slavio Bane Đokić i ti sam bio glavni gost. Jedan pozdrav za Branimira Đokića, naše legende harmonike, a evo i njegovog nastavnika. Možda će to biti baš Aca Lazić. I Aca Lazić sa svojim profesorom završava današnju emisiju Žikina Šarenica iz Beča, ispred Gradske kuće, ispred Gradskausa. Doviđenja, poštovani gledalci, i ostavite prilike.